Branko Životin iz Novog Sada, 40 godina radi izrade horoskopa, gdje predviđa životnih događaja svima koji su odrasli i koji žele vlastitom voljom znati o predviđanjima. Također pruža vrlo specifična rješenja za mnoga pitanja vezana uz ljubav, posao, seks, gdje ljubav, crnu magiju, zdravlje i mnoga druga predviđanja iz oblasti okultizma. Kontakt. Email zivotinastrovojvodina.com. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda. I u vijeke vjekova. Amen. Martina Tomčić. Poslovne i materijalne interese u 2022. godini. Kraći godišnji horoskop za Martinu Tomčić za 2022. godini. Martina Tomčić u 2022. godini bit će poslovna i materijalnih interesa, unutarnja tajnost i pozitivna moć. Sreća može će biti na Martinovoj strani. Ova godina za Martinu je puna financijskih prilika. Stare investicije ili planovi urodit će plodom upravo ove godine. Rad na svim poljima važan je za daljnji uspjeh i kretanje. Možda će također osjetiti želju da se ukorijeni i stekne dugoročnu sigurnost. Obavezno treba da vodi računa o svom partnerstvu, kako na poslu tako i kod kuće. Ove 2022. godini, međutim, Martina Tomčić imat će pravu energiju da pronađe ravnotežu u materijalnom i duhovnom. Pažljivo slijedi svoj put, mirno i u svojoj sredini, kako bi pronašla ispunjenje i sklad u svom životu. Ovu 2022. godini obilježava Martini poslovnu, profesionalnu, imovinsku, financijsku i pravni poslovi. Martina će imati priliku da stekne priznanje i procvat i financijsku dobit. Događaji ovih 2022. godine, Martina Tomčić često će se susresti s proporcionalnim životnim lekcijama koje mora naučiti. Također će biti Martini dobra godina da povratite svoju osobnu moć i potvrdi se u pregovorima s nadređenima i u sukobima, što je Martinu na neki način lišilo moći, bilo osobno ili neosobno, poput neodoljive osobe, ovisnosti, straha ili uvjerenja. Ova godina je pravo vrijeme da se jednom zauvijek pozabavi ovim pitanjem i vrati vlast u svoje ruke. Branko Životin, astrolog, prognozer, hiromant, numerolog sa 40 godina radnog iskustva. Možete naručiti neku od astroloških analiza koje vršim. Izrada horoskopa sa prognozima. Cijena je 200 eura. Ove 2022. godini, u Martini Tomčić će se probuditi njezin organizacijski talent, gdje će morati voditi sve svoje pothvate. U prvim mjesecima godine sudbina će joj dati moć i dati joj prilike, ne treba da se boji preuzeti odgovornost. Organizacijske sposobnosti daće joj priliku da bude korisna bilo kojoj dobrotvornoj zakladi, a da ne spominjem materijalnu potporu takvih institucija. Martinina moć u ovoj 2022. godini sada je neograničena i u mogućnosti je nadmašiti najkonzervativnije saveznike. Ova godina je stvorena da nikada ne posustane i da na kraju dobije ono što želi. Stoga se Martina treba pobrinuti da ima sredstva koja odgovaraju njezinim ambicijama. Sviđalo Martini se to ili ne, to zapravo neće biti problem. Ono što je važno, biti u poziciji snage. Ako Martinine tvrdnje budu legitimne, na dobrom je putu da dobije bitku,
ako ima stvari za koje se može kriviti, morat će pretpostaviti. Ali ništa ne govori da neće imati posljednju riječ. U svakom slučaju u ovoj godini mora imati hrabrosti, aplomba, posvetiti se u potpunosti, tražiti ono što joj pripada. Ukratko, čak i ako previše grdno omotnicu, morat će ići naprijed i postići konkretne rezultate. U 2022. godini Martina će napraviti značajne promjene koje će pokrenuti naprijed. Važno je slušati iskusnije, slijediti njihove savjete. Početkom godine je očekuju izazovi, s dovoljno samopouzdanja i ima priliku da ih prebroditi. Važno je vjerovati svojoj intuiciji. Važno je ne očekivati ono što planira, jer će joj 2022. donijeti ono što treba. A to se posebno odnosi na njeno partnerstvo. Prihvatiti promjene koje joj 2022. nudi i ne treba im se opirati jer će Martini biti korisne. Nepovoljan mjesec u 2022. rujan. Kolovoz, bit će to izazovan mjesec pun gubitaka i svijesti o svojoj ovisnosti koju mora osloboditi. Uživat će u poslu i imat će ga puno, ali joj nitko neće pomoći. Razmislit će o svemu i donijeti odluku koja će je pokrenuti naprijed. U proljetnim mjesecima zatvorit će oči pred prezaposlenošću, jer će se i dalje jako zabavljati radeći. Nadogradit će nešto iz prošlosti. Jesen će joj donijeti odluku kojim putem krenuti. Ponudit će joj se unapređenje i posao koji će Martinu ispuniti, ali neće se osjećati samouvjereno. Na kraju godine naći će mir i tišinu. Nastaviti se pripremati za sljedeću godinu i zapamtiti, pažljivo planiranje sada je apsolutni prioritet. Uplate se vrše preko Western Uniona i adresira se na Branko Životin, Srbija. Kada uplatite novac, na moj mail životin@astrovojvodina.com pošaljete sljedeće: kontrolni broj prijenosa, NTCN, ime i prezime pošiljatelja, zemlja iz koje je novac poslan, iznos koji ste poslali, odgovor da sam novac preuzeo dajem istog dana kad je izvršena uplata. Astrološku analizu dobijate u roku 7 dana na mail koji ste poslali kontrolni broj uplate. Ako živite u Srbiji a želite neku od mojih astroloških analiza, možete izvršiti uplatu novca putem Western Uniona unutar Srbije. Šta li me čeka sutra? Saznajte šta vas sutra očekuje. Izađite u susret sudbini. Astrohiromant Branko Životin.